U osnovnoj školi Jesenice u Dugom Ratu u učionici tehničke kulture eksplodirala je plinska boca. Usred eksplozije urušio se zid, došlo je do požara, gusti dim proširio se po školi. Srećom, ovo je samo scenarij pokazne vježbe civilne zaštite Dugi Rat 2020. koja je dokazala spremnost svih žurnih službi da odgovore izazovima u slučaju nesreće. Prvi na teren stigli su vatrogasci. Zadatak vatrogasca je bio sigurno zbriniti ozlijeđene osobe, ugasiti požar i izvršiti provjetravanje, odnosno odimljavanje prostorija koje su bile zadimljene. Akcija je uspješno okončana unutar pola sata, u čemu je uvelike pridonio Aster, pas tragač, njemački ovčar star 5 godina. On koristi svoj nos da bi pronašao unesrećenu osobu, da li to bilo u ruševini ili da li bilo kad je potražna akcija u šumi ili nekim nepristupačnim terenima. Uglavnom zamjenjiva velik broj ljudi na terenu. Zahvaljujući Asteru spašen je jedan ljudski život. Nanjušio je unesrećenog čovjeka koji je uz pomoć pripadnika HGSS-a s krova zgrade spušten na tlo, te mu je pružena liječnička pomoć. Od gustog dima nismo u biti znali gdje, tako da je prvo ušao pas koji je pritražio teren, detektirao unesrećenu osobu. Iza toga je, ajmo reći, zemaljska ekipa došla do unesrećenog. Zbog količine dima i sve nismo pružali gori osnovnu prvu pomoć samo. Stavili smo ga u nosila. Ovo je takozvana tirolska prečnica za ovakve stvari gdje je jednostavno nemoguće se spustiti normalnim putem. Disanje čujemo, ali on je unesrećen i malo oslabljeno na ovoj strani, kako morat tehničaru i sik. Zahvaljujući pripadnicima Crvenog križa, zbrinute su i druge unesrećene osobe. Bili smo zaduženi za zbrinjavanje lakše ozlijeđenih. Ovaj momak je imao slomljenu ruku, unutarnji prijelom, i ovaj ozlijeđeni je imao prijelom noge. Obavili smo se u rekordnom roku i evo dokazali smo spremni za prave situacije. Cijeli scenarij zapravo pripremljen je da bi pokazao spremnost civilne zaštite na području općine Dugi Rat u izazovima koji se pred nju stavljaju gotovo svakodnevno, i to u povodu njihovog dana. A povodom obilježavanja Međunarodnog dana civilne zaštite u općini Dugi Rat organizirali smo vježbu zaštite i spašavanja na osnovnoj školi Dugi Rat, gdje će sudjelovati sve službe vatrogasci, civilna zaštita, GSS i sve što ide uz to. Prva crta dugoratske civilne zaštite tamošnje je dobrovoljno vatrogasno društvo. Pa mi imamo ustrojenu postrojbu civilne zaštite po mjesnim odborima, izabrali smo povjerenike, ljudi su obučeni i opremljeni, a imamo također i DVD koji funkcionira odlično, imamo 57 operativnih vatrogasaca i oni su naša prva snaga kad se desi do nečega, požara ili neke intervencije. Poslije toga već po potrebi podižemo postrojbu civilne zaštite. Ovo je izuzetno važna vježba jer na jednoj vježbi sudjeluje više operativnih snaga. Znači, bitna je koordinacija između tih vježbi, bitno je da se uključi stožer civilne zaštite općine Dugi Rat po pozivu u slučaju tako velikih nesreća, i bitno je da učenici vide i nastavno osoblje, znači profesori, da vide šta se može, ne daj Bože, desiti u određenom trenutku i način postupanja te djece i tih profesora u školi. A civilna zaštita intervenira u slučajima kad županija proglasi nepogodu, znači katastrofe, požara, zemljotresa i većih ugroza. Za nas su ovakve vježbe zapravo svakodnevne. Znači, kao što znate, nesreće i velike nesreće, katastrofe, potresi se ne dešavaju svaki dan. Ali upravo ovi naši ljudi zapravo gotovo svakodnevno rješavaju neke javne potrebe građana na svom prostoru, nestanci osoba, starijih dementnih osoba, sportaša, planinara, turista. U sklopu pokazne vježbe dugoračanima je besplatno mjeren šećer u krvi i tlak. Vrlo često se ljudi rado odazivaju tim akcijama i mogu vam reći da naiđemo na svašta. Jel, naiđemo na neke situacije kad se osobe upute ili svom liječniku i malo treba pripaziti ili na tlak ili na šećer. Srećom, ovoga puta sve je bilo u redu i s tlakom i šećerom, ali i s pripadnicima svih službi unutar dugoratske civilne zaštite. Pokazali su spremnost i uvježbanost operativnih snaga koji mogu odgovoriti svim izazovima koji se stavljaju pred njih.